Čak i za najkreativnije umove, uređenje stambenog prostora može biti izazovno. Dizajneri interijera stručne su i školovane osobe koje uvijek imaju svježe ideje i drugačiji pogled. Dizajner interijera je osoba koja se ne bavi samo dekorima i bojama, već je to osoba koja je zadužena za kompletan osjećaj prostora i zapravo on je taj koji je odgovoran za kreiranje atmosfere. Stil uređenja diktirat će i atmosferu prostora. Uz nekoliko osnovnih stilova uređenja, treba li doista izabrati samo jedan? Klijent je taj koji praktički definira stil od samog starta. Ja mu apsolutno mogu dati prijedlog. Sad, da li će se on složiti ili neće, to je na klijentu. Ali bilo je svakakvih situacija. Bilo je miksanja stilova, a bilo je i stilova gdje klijenti nisu htjeli više od jednu ili dvije palete boja, primjerice u prostoru. Odavno smo se odmaknuli od garnitura i kompleta. Danas hrabro i odvažno baratamo eklektičnim stilom uređenja koji nema jasna pravila, ali tvori smislenu cjelinu. I mislim da ljudi se sve više rješavaju trendova i ljudi idu po nekakvoj svojoj individualnosti jer jako im je bitno da se i njihova osobnost primijeti i općenito cijeli taj feeling prostora kad netko im dođe u goste ili netko od njihove obitelji. Šest je ključnih elemenata za odabir stila uređenja. Dimenzije prostora, forme i oblici prisutni u prostoru, obrasci, količina dnevnog svjetla, tekstura i uzorci. Usklađivanjem tih elemenata možete stvoriti različite stilove uređenja. Primjerice, danas smo okruženi društvenim mrežama i općenito je velika zasićenost tržišta svim tim fotografijama i snimkama interijera. I sreća je ta što doslovce klijent može donijeti fotografiju i pokazati šta on zapravo želi i onda se prema tome dalje kreira taj daljnji postupak dizajna. Za lakše donošenje odluka tri su glavna parametra: arhitektura prostora, dostupan budžet i osobne preferencije, a najsigurnija opcija je uvijek minimalistički stil. Definitivno bih rekla neutralan, čisti i jako puno drva. Znači, ljudi vole taj stil, miks neutralnoga, zato što nije samo da je stvar financija, nego ljudi više idu na nekakvu klasiku kako bi samo sa nekim određenim detaljima mogli upotpuniti prostor. Što se tiče i financijske strane, to je puno jednostavnije nego primjerice mijenjati kuhinju svakih nekoliko godina, jer je to financijski je to veliki izdatak. Ako niste sigurni kako bi nešto u vašem prostoru izgledalo, pokušajte s 3D vizualizacijama koje vam može napraviti dizajner interijera, iako su na internetu dostupne i aplikacije za virtualno uređenje prostora. Prikaže se klijentu, zapravo uvijek je najbolja solucija i to je zapravo i prednost 3D vizualizacije što mu se može prikazati kako bi nešto zapravo izgledalo. Jer postoje nekad i klijenti koji imaju ideju da bi nešto htjeli, prikaže im se u 3D-u, ali oni uopće nisu zadovoljni s time. Tako da mislim da je najveći plus 3D vizualizacije to što se zapravo može prikazati i nekad nešto što su oni zamislili nije zapravo tako kako su oni zamislili i onda se uvijek vode prema tome ono što im se svidi na prvi put. Stilom uređenja pokušajte pokazati vlastitu osobnost i napraviti atmosferu koja će pridonijeti vašem opuštanju. Atmosfera se može postići sa svjetlosti, sa ugodnim bojama koje su više prirodnije palete, znači bež, bijela, siva, i može se definitivno puno postići atmosferi prostora sa raznim mirisima ili čak dekorima poput svijeća, vaza ili nekakvih skulpturica, tako da to je sve u svemu može stvoriti jednu jako ugodnu atmosferu u prostoru. Funkcionalnost i udobnost značajke su koje bi dom svakako trebao pružati, neovisno o stilu uređenja. Zato je vaš osjećaj najvažniji parametar.